Perivoji kaštelanskih dvoraca nastali prije više stotina godina, danas kao zaštićeni spomenici parkovne arhitekture, svjedoče o povijesti perivojne kulture kaštelanskog kraja. A njihovi začetnici uzor su stanovnicima Kaštela, koji s velikom pažnjom i ljubavlju uređuju svoje okućnice i vrtove, javne i poslovne prostore. Uređeni školski vrtovi ponos su Kaštela, čija priča započinje davne 1890. godine, kada je na inicijativu mjesnog učitelja Frane Čipina nastao prvi školski vrt, Gostinj u Kaštelukšiću, kojeg su uređivali i održavali mještani i učenici. A nastavlja se u osnovnoj školi Ostrog u Kaštelukšiću 1976. godine, oblikovanjem prvog školskog botaničkog vrta u Kaštelima, ali i Hrvatskoj, nesebičnim i besprijegornim zalaganjem profesorice Ivne Bučan, uz podršku učenika i djelatnika škole. Tijekom godina niz kaštelanskih pedagoških ustanova uređuje i oplemenjuje svoje prostore. Slijedom toga 1988. godine započinje eko natjecanje odgojno-obrazovnih ustanova grada Kaštela i 1991. godine natjecanje za najljepši kaštelanski perivoj. A 1993. održava se prvi kaštelanski praznik cvijeća. Sve aktivnosti provode se sa ciljem podizanja svijesti djece, mladih i sugrađana o važnosti ekološkog i održivog razvoja, poticanja na očuvanje i uređenje okoliša i njegovu zaštitu. Naša želja, a i akcija koja se provodi Lijepa naša Hrvatska, više cvijeća, manje smeća, naša kaštelanska akcija Lipa su lipa naša Kaštela, a sa željom da svaka naša balatura, svaki balkon, svaka naša ulica bude puna cvijeća i da će to biti motiv svima nama da tako uredimo i svoj grad. Zalaganjem gradske uprave obnovljeni su brojni gradski parkovi, uređene javne površine, zasađen novi vrt, biblijski vrt Stomorija, jedini takav u Hrvatskoj, podignut 1998. godine na inicijativu Ivne Bučan i udruge Biblijski vrt. Sve biljke ovdje koje vidimo, gotovo sve su one koje spominje i Biblija, međutim mi ćemo na ovom prostoru Jidra dodati sve one biljke koje su kroz historiju, kroz povijest čovječanstva bile hraniteljice mediteranskih zemalja. A na nekim drugim mjestima biblijskog vrta bit će i nekakvi drugi detalji. Nastojanje stanovnika i gradskih institucija u unapređenju ekološkog razvoja i očuvanja okoliša za što kvalitetniji život u zelenom okruženju prepoznala je i Europska asocijacija za cvijeće i okoliš sa sjedištem u Briselu i dodijelila gradu Kaštela 2003. godine prestižnu brončanu nagradu Etent Floral u kategoriji uređenje okoliša i suživot s prirodom, koja je postavljena u parku Đardinu u Kaštel Starom. Kaštela su stvarno jedan biser ovoga dijela Jadrana, u ovom Kaštelanskom zaljevu, okružena sa morem, zaštićena sa planinom, puna zelenila, parkova, vrtova. To je ono što Kaštelima daje šarm. Na osnovu ove nagrade ona nas obavezuje da daleko više posvetimo pažnju okolišu, da sredimo svoje okućnice, da se više pažnje posveća odlaganju smeća i da stvarno bude život nas, žitelja Kaštela, ugodan, a svakako i boravak turistima. Ukupni dojam žirija je bio taj da su Kaštela stvarno nastala po mjeri čovjeka, da još uvijek čuvaju onaj sklad malih dalmatinskih mjesta, da nemamo nekih nebodera, da je to još uvijek ono pitomi život na zemlji, kako se kaže, u svojim vrtovima oko svojih kuća. Od tada do danas kaštelanske znamenitosti, parkove i perivoje
posjetili su brojne evropske asocijacije krajobrazne arhitekture, zaštite prirode te floristi, kojima je kaštelanska legenda o Miljenku i Dobrili bila inspiracija za izradu vjenčanog buketa. Jer je ovo prigoda da predstavimo grad Kaštela, njegovu prirodnu i kulturnu baštinu predstavnicima 23 evropska grada, što nam je vrlo interesantno jer je ovo jedinstvena prigoda da eminentni ljudi, dakle gradonačelnici, dogradonačelnici, ljudi koji se bave uređenjem okoliša, kulturom u tim gradovima, na licu mjesta se uvjere u našu ponudu, kvalitetu Kaštela, ljepote, prirodne i kulturne, što nam je u turizmu strahovito značajno jer garantira na neki način i dolazak većeg broja stranih gostiju, što nam je svakako glavni cilj. Kaštela su jako lijepa. Nama koji smo svaki dan tu zapravo ne vidimo sve te ljepote jer smo se već nekako navikli, ali svi oni koji dolaze iz Europe, pa čak i iz Hrvatske, a nisu bili u prilici vidjeti grad Kaštela, su više nego oduševljeni jer najprije i ljepotom obale, ljepotom starih jezgara, ljepotom naših crkava, dvoraca i perivoja, bilo onih starih, kao što je na primjer perivoj Vituri, bilo ovih novih parkova, odnosno botaničkog vrta osnovne škole Ostrog, biblijskog vrta, pa i ovih novih parkova renoviranih u samo more, u Kambelovcu, Kaštel Starom, Kaštel Novom. Gradu Kaštela 2013. godine dodijeljena je nagrada Najljepši školski vrtovi Hrvatske, koju dodjeljuje Hrvatska radiotelevizija i Ministarstvo obrazovanja i sporta. A u obrazloženju stoji: to je grad s najviše školskih vrtova u Hrvatskoj. Vrtovi Kaštela, osobito školski botanički vrt osnovne škole Ostrog u Kaštel Lukšiću, uzor su i poticaj nicanju novih školskih vrtova duž Jadranske obale i diljem kontinentalne Hrvatske. Prvi četverodnevni kaštelanski praznik cvijeća održan je na Svjetski dan planeta Zemlje 22. travnja 1993. godine. Inicijativu za održavanje kaštelanskog praznika cvijeća dala je udruga Lijepa naša Kaštela i školski botanički vrt osnovne škole Ostrog, uz punu podršku tadašnje općine Kaštela, posebno njene turističke zajednice. Svečanost je otvorila tadašnja prva ministrica prosvjete i kulture Republike Hrvatske Vesna Girardi-Jurgić. Izložba je postavljena u dvorištu tada derutnog povijesnog dvorca Vituri u Kaštel Lukšiću, a natjecanje florista, dodjela nagrada i cvjetni bal održani su u dvorani tada još aktivnog hotela Palac. Prihod od prodaje cvjetnih suvenira, koje je izradila likovna umjetnica Mila Tomaš Dujmović, bili su namijenjeni tijekom Domovinskog rata barbarski bombardiranog i spaljenog srednjovjekovnog arboretuma Trsteno kod Dubrovnika, koje je darivao školski botanički vrt u njegovim počecima rijetkim i vrijednim ukrasnim biljem. Ova ekološka, odgojno-obrazovna i vrijedna estetska manifestacija, nakon stanke od nekoliko godina, u teškom poratnom razdoblju, rađala je nove ideje i akcije, te sve brojnije sudionike. Nakon nekoliko godina stanke 2002. godine ponovno se održava kaštelanski praznik cvijeća i iz godine u godinu na njemu sudjeluje sve veći broj prijavljenih izlagača. Sve veću pažnju privlačile su izložbe dendrološkog materijala, rezanog cvijeća i cvjetnih aranžmana. Okruženi šarenilom boja, maštovitim dekoracijama cvijeća, upijajući cvjetne mirise, posjetitelji su uživali i u maštovitim modnim kreacijama, cvjetnim frizurama, dječjem programu na temu cvijeća i klapskoj pjesmi u ambijentalnim kaštelanskim prostorima, a uređeni vrtovi, okućnice, balature krase grad koji obiluje ljepotama prirodne, kulturne i spomeničke baštine.
pod kozjakom 7 bisera, 7 bilih galebova, kameni dvori, borove sjene, čuvaju svoje zaljubljene. Kameni dvori, borove sjene, čuvaju svoje zaljubljene. Kaštila ljubavi moja, kad škure sklope oči, u serenadu sa svojom klapom mi ćemo kalama proći. More je mirno, verali svitle, pisma se valama toči, a Sveti Ivan kaštila svoja čuva i ove noći. More je mirno, verali svitle, pisma se valama toči, a Sveti Ivan kaštila svoja čuva i ove noći. Od Sučurca do Štafilića, sa vitrom od maestrala, Svetom Ivanu zapalit ću sviću, kaštilima mojim to je za sriću. Svetom Ivanu zapalit ću sviću, kaštilima mojim to je za sriću. Kaštila ljubavi moja, kad škure sklope oči, u serenadu sa svojom klapom mi ćemo kalama proći. More je mirno, ferali svitle, pisma se valama toči, a Sveti Ivan kaštila svoja čuva i ove noći. Kaštila ljubavi moja, kad škure sklope oči, u serenadu sa svojom klapom mi ćemo kalama proći. More je mirno, ferali svitle, pisma se valama toči, a Sveti Ivan kaštila svoja čuva i ove noći. A Sveti Ivan kaštila svoja čuva i ove noći. Zar još ne pozna moja kaštela, zeleni Marjana zaljevom ti, dvorovi bijeli u 7 sela, biseri Jadrana zamesteni. Dođi u Kaštela, tamo te čekam ja, u maloj bačici na obali, u sjenci borova ili kad mjesec ja ću ti pjevati o ljubavi. Lijepa su lijepa moja kaštela, u moru svjetluca sunčani trak.
osjećam ja u maloj plaćici na ovali, u sjenci borova ili kad mjesec ja ću ti pjevati o ljubavi, ja ću ti pjevati o Provođenjem aktivnosti kroz akcije pod nazivom Lipa su lipa moja kaštela, koja obuhvaća edukaciju, podjelu cvjetnih sadnica, sakupljanje i odvoz krupnog otpada i poticanje na uređenje i očuvanje okoliša, koju su inicirali i provode Grad Kaštela, Turistička zajednica Kaštela, Udruga Lijepa naša Kaštela, Odgojno-obrazovne ustanove Kaštela, Društvo za očuvanje kulturne i prirodne baštine Bijači, Ministarstvo poljoprivrede savjetodavne službe Kaštela, Osnovna škola Ostrog i Botanički vrt te Srednja škola Braća Radić, rezultirale su prepoznavanjem grada Kaštela u Hrvatskoj i svijetu, kao grada koji ulaže veliku brigu i pažnju u uređenje i očuvanje okoliša i njegovanje kulturne baštine. 2020. godine Turistička zajednica grada Kaštela dobitnik je međunarodne turističke nagrade Zlatni Interstas, a grad Kaštela hrvatski finalist u kategoriji gradova za međunarodni Zlatni cvijet 2021.